Pozdravljam sve koji će pogledati i poslušati ovaj video. Ja se zovem Đokić Amir, predsjednik sam Komisije za statut i propise općinskog vijeća općine Velika Kladuša. Komisija je 7.11.2022. godine u skladu sa nadležnostima održala sjednicu i na toj sjednici je razmatrala niz inicijativa, među kojima su i inicijative vijećnika naše stranke. S obzirom da su se u javnost pojavile određene dezinformacije, želim da skrenem pažnju javnosti i građanima da sva akta koja je komisija do sada razmatrala nisu osporena od strane niti jedne druge institucije. Zbog ovih dezinformacija dužan sam da ih apsolutno demantiram u potpunosti. Cilj takvih dezinformacija jeste manipulacija i skretanje pažnje sa vlastitog nerada. Oni koji to rade pozivam da prestanu s takvom praksom i da se okrenemo zajedničkom radu. Inicijative koje su podnijeli vijećnici Zlatko Pajzetović i Amir Purić su inicijative koji se mijenjaju određeni propisi ili se donose neki novi. Uz te inicijative nisu došli prijedlozi akata kojim se mijenjaju propisi ili donose neki novi i komisija u skladu sa svojim nadležnostima donijela zaključak i dala rok vijećnicima da u roku od 15 dana pripreme takve akte i dostave komisiji kako bi komisija iste te razmatrala i dala u dalju proceduru. I evo, to je prilika da nešto konkretno i urade. Vijećnici namjerno zloupotrebljavaju odredbe poslovnika o radu općinskog vijeća s ciljem, pa mogu slobodno reći, dodvoravanja biračima i to na način kako oni nešto hoće da urade, pa su to razno razne inicijative, pitanja, a onda prave takvu stanje da ovi nešto drugi nešto njima neće, da im obstruiraju. Nažalost, to se radi u čistom politikanstvu. Ovim putem evo pozivam da u roku koji smo im dali pripreme navedena akta kako bi mogli razmatrati i proslijediti vijeću dalje na razmatranje. S obzirom da se isti ti vijećnici u javnosti onako prezentiraju kako su fini, pošteni, ja ih pozivam da budu dosljedni svojih riječi, obećanja koji su dali biračima, gdje su rekli da će, evo samo jedan primjer, ukinuti grant političkim partijama, i to naravno nisu uradili, nego su iz istog tog granta unazad dvije godine primili 40.000 maraka, taj novac naravno nisu vratili, taj novac su zadržali za sebe. Drugi primjer je također su obećali da će raditi volonterski. Do sada evo primili su sve paušale, negdje bliže 20.000 maraka, sad su novac zadržali za sebe. O kakvim se političarima i politikama radi, evo neka sama javnost prosudi. Pozivam još jednom da se prestanu baviti samo promocijom, da se okrenemo zajedničkom radu, ako im je to stvarno interes. Ako nije, pozivam im da prestanu širiti mržnju i netrpeljivost prema pojedincima i organizacijama.